Red družbe Isusove širio je u 17. stoljeću rano baroknu arhitekturu, a raskoš jezuitske crkve trijumfalni je simbol katoličke obnove. Godine 1606. Isusovci su stigli na zagrebački Gradec i nakon što su 1607. osnovali gimnaziju, pristupili su gradnji monumentalne crkve. Temeljni kamen za gradnju crkve Svete Katarine položen je 20. svibnja 1620. na mjestu skromne i ruševne dominikanske crkvice. Gradnju je vodio Isusovac Juraj Jasi, a posvetio ju je zagrebački biskup Franjo Ergelski u rujnu 1632. Crkva je projektirana prema rimskoj matičnoj crkvi Reda il Gesù i u duhu srednjoevropskog ranog baroka, unosi novu, donekle reduciranu prostornu koncepciju. Sredstva za opremanje i obnovu crkve nakon višekratnih oštećenja u potresu i požarima obilato je darivalo hrvatsko plemstvo. Glavnina umjetničkih dijela potječe iz 18. stoljeća. Unutrašnjost jednobrodnog prostora, što se bočno otvara prema kapelama, bogato je ukrašena štukaturama i reljefima, rad štajerskog majstora Antona Quadrija podrijetlom iz Milana, dok je fresku na svodu naslikao talijanski slikar Giulio Quaglio. Veliku iluzionističku kompoziciju slikom Svete Katarine u apsidi iza glavnog oltara donacijom iz ostavštine porodice Erdedi naslikao istaknuti slovenski barokni slikar Krištof Andrej Jelovšek. Među raskošnim oltarima smještenim u bočnim kapelama svojom se kakvoćom ističe mramorni oltar Svetog Ignacija Loyole s kipovima Svetog Franje Ksaverskog i Svetog Franje Regisa koji je izradio vrsni ljubljanski kipar Francesco Roba. Sveta Katarina služila je kao Isusovačka crkva do ukinuća reda 1773. Konačni oblik pročelja crkva je dobila nakon velikog potresa 1880. prema projektu Hermana Bolea.